Iako su znanstvenici i liječnici otkrili brojne mehanizme koji upravljaju našim zdravljem, postoji još uvijek mnogo toga što ostaje nepoznato. Ponekad su najjednostavnije metode, poput disanja, pritiskanja određenih točaka na tijelu ili čak duvanja u palac, ono što može donijeti neophodno olakšanje ili čak izlječenje. U ovom videu istražit ćemo različite tehnike koje možete koristiti kako biste poboljšali svoje zdravlje, smirili i riješili svakodnevne probleme poput stresa, bolova ili čak straha od igala. Ove metode su često jednostavne, ali iznimno učinkovite, a neke od njih koriste se stoljećima u različitim kulturama širom svijeta. Grlo, kako smiriti upalu i spazme. Grlo je jedan od najosjetljivijih dijelova našeg tijela, a upala grla može biti izuzetno neugodna. Iako su čaj i med tradicionalni lijekovi koji pružaju olakšanje, postoji još jedan jednostavan način da ublažite simptome i ispiranje grla slanim rastvorom. Razmiješajte kašiku morske soli u čaši tople vode i ispirite grlo svakih nekoliko sati. Sol ima antibakterijska svojstva koja pomažu u uklanjanju štetnih bakterija i smanjenju upale. Prema Dr. Scottu Schafferu, specijalistu za uho, grlo i nos iz New Jerseya, postoji još jedan trik za smirivanje grla. Kada dođe do spazma u mišićima grla, pokušajte golicati uho. Ova čudna, ali učinkovita metoda može pomoći u opuštanju mišića i smanjenju nelagode. Smirivanje živaca. Kako se nositi sa stresom? Stres je neizbježan dio modernog života, ali postoje načini da ga kontroliramo. Jedna od najjednostavnijih tehnika je umivanje ledenom vodom uz zadržavanje daha. Hladnoća pokreće takozvani ronilački refleks, koji optimizira korištenje kisika u tijelu. Kada se ovaj refleks aktivira, vaši mišići će se opustiti, a srce će usporiti, što će vam pomoći da se osjećate smirenije. Sličan efekt možete postići i ako popijete hladnu vodu ili se osvježite hladnim tušem. Kako prevladati strah od igala? Mnogi ljudi imaju strah od igala, što može biti posebno problematično prilikom vađenja krvi ili primanja injekcija. Jedna od metoda koja može pomoći je kašljanje u trenutku kada medicinska sestra ubode iglu. Kašalj skreće pažnju s boli i smanjuje osjećaj nelagode. Naravno, važno je obavijestiti medicinsku sestru o vašem planu kako bi izbjegli nesporazume. Otpuštanje zapušenog nosa. Zapušen nos može biti izuzetno neugodan i otežavati disanje. Postoji jednostavan trik koji može pomoći u otpuštanju nosa. Pritisnite jezikom nepce, a zatim prstima pritisnite prostor između obrva. Držite ovaj položaj oko 20 sekundi, a zatim pustite. Ponovite postupak nakon kratke pauze. Ova metoda može pomoći u otvaranju nosnih prolaza i olakšati disanje. Prevencija ožiljaka od opekotina. Ako ste se opekli, važno je pravilno postupiti kako biste spriječili nastanak ožiljaka. Umjesto da stavljate led na opekotinu, pokušajte pritisnuti oštećeno područje jastučićima prstiju. Ovo će usporiti proces homeostaze i smanjiti vjerojatnost nastanka ožiljaka. Vaša koža će se prirodno oporaviti, a ožiljci će biti minimalni ili ih neće biti uopće. Ublažavanje zubobolje. Zubobolja može biti izuzetno bolna i ometati svakodnevne aktivnosti. Ako osjećate da vas zub počinje boljeti, pokušajte staviti paket leda na obraz i polako ga pomicati naprijed-nazad. Hladnoća će skrenuti pažnju s boli i smanjiti nelagodu. Ako ova metoda ne uspije, možete koristiti ulje karanfilića ili grickati zrna karanfilića, koji imaju prirodna anestetička svojstva. Kako se nositi s nervozom? Nervoza je čest problem koji može ometati našu sposobnost da se nosimo sa stresom ili izazovima. Jedna od jednostavnih metoda za smirivanje je duvanje u palac. Ovaj čudno zvučeći trik zapravo vas prisiljava da se usredotočite na disanje, što usporava puls i smiruje nervni sustav. Probajte ovo svaki put kada se osjećate nervozno, a vjerojatno ćete primijetiti razliku. Ublažavanje migrene. Migrene su izuzetno bolne i moćne glavobolje koje mogu trajati satima ili čak danima. Jedna od metoda za ublažavanje migrene je akupresura. Pritisnite mišić između desnog kažiprsta i palca koristeći palac lijeve ruke i srednji prst. Držite ovaj položaj oko 2 minute, a zatim ponovite postupak na suprotnoj ruci. Ova točka na ruci koristi se u akupresuri za smanjenje tenzije i poboljšanje protoka krvi. Liječenje rana s medom. Med je prirodni lijek koji se koristi stoljećima za liječenje rana.
Nanesite malo meda na ranu prije nego što je prekrijete zavojem. Med ima snažna antibakterijska svojstva i može uništiti gotovo sve sojeve bakterija koje mogu uzrokovati infekciju. Nedavne studije pokazale su da je med izuzetno učinkovit u liječenju rana i sprječavanju infekcija. Problemi s želučanom kiselinom. Ako patite od problema s želučanom kiselinom, važno je paziti na položaj tijela tijekom spavanja. Kada spavate na desnoj strani, želudac je viši od jednjaka, što može uzrokovati da želučana kiselina i hrana zaliježu u grlo. Kada spavate na lijevoj strani, gravitacija radi u vašu korist, smanjujući rizik od refluksa, poboljšanje kvalitete sna, dobar san ključan je za oporavak tijela i uma. Ako imate problema sa spavanjem, pokušajte koristiti tehniku 4x7b8. Ova metoda disanja uključuje udisanje kroz nos 4 sekunde, zadržavanje daha 7 sekundi i izdisanje kroz usta 8 sekundi. Ponovite ovaj ciklus nekoliko puta prije spavanja. Ova tehnika smiruje nervni sustav i pomaže vam da brže zaspite. Ublažavanje bolova u leđima. Bolovi u leđima česti su problem, posebno za one koji provode puno vremena sjedeći. Jedna od jednostavnih metoda za ublažavanje bolova je vježba istezanja. Probajte leći na pod, saviti koljena i polako ih spustiti na jednu stranu, dok glavu okrećete u suprotnom smjeru. Ova vježba pomaže u opuštanju mišića donjeg dijela leđa i smanjenju napetosti. Poboljšanje probave. Ako imate problema s probavom, pokušajte koristiti tehniku masaže trbuha. Lagano pritisnite i kružnim pokretima masirajte područje oko pupka u smjeru kazaljke na satu. Ova masaža potiče rad crijeva i može pomoći u ublažavanju nadutosti i zatvora, smanjenje napetosti u vratu i ramenima. Napetost u vratu i ramenima česta je posljedica stresa i dugotrajnog sjedenja. Jedna od jednostavnih metoda za smanjenje napetosti je vježba ramena do ušiju. Polako podignite ramena prema ušima, zadržite ih u tom položaju 5 sekundi, a zatim ih opustite. Ponovite ovu vježbu 1-0 puta. Ova vježba pomaže u opuštanju mišića i smanjenju napetosti, poboljšanje koncentracije. Ako imate problema s koncentracijom, pokušajte koristiti tehniku 5x5x5. Ova metoda uključuje fokusiranje na 5 predmeta koje vidite, 5 zvukova koje čujete i 5 osjećaja koje osjećate u svom tijelu. Ova vježba pomaže u vraćanju fokusa na sadašnji trenutak i poboljšanju koncentracije, ublažavanje bolova u zglobovima. Bolovi u zglobovima mogu biti izazvani različitim uzrocima, uključujući upale i prenaprezanje. Jedna od jednostavnih metoda za ublažavanje bolova je primjena toplih obloga. Toplota pomaže u opuštanju mišića i poboljšanju cirkulacije, što može smanjiti bol i ukočenost, smanjenje napetosti u očima. Ako provodite puno vremena pred ekranom, napetost u očima može postati problem. Probajte vježbu 2-0-2-0-2-0. Svakih 2-0 minuta pogledajte na predmet koji je udaljen 2-0 stopa, oko 6 metara na 2-0 sekundi. Ova vježba pomaže u opuštanju očiju i smanjenju napetosti. Poboljšanje cirkulacije. Dobra cirkulacija ključna je za zdravlje cijelog tijela. Jedna od jednostavnih metoda za poboljšanje cirkulacije je vježba podizanja nogu. Lezite na pod i podignite noge u zrak, oslanjajući ih na zid. Ova pozicija pomaže u vraćanju krvi u srce i poboljšanju cirkulacije. Smanjenje napetosti u čeljustima. Mnogi ljudi stisnu čeljusti kada su pod stresom, što može dovesti do bolova i napetosti. Probajte vježbu opuštanja čeljusti. Lagano otvorite usta i opustite čeljust, a zatim je polako zatvorite. Ponovite ovu vježbu nekoliko puta kako biste smanjili napetost. Poboljšanje raspoloženja. Ako se osjećate umorno ili loše raspoloženi, pokušajte koristiti tehniku smiješnog stola. Sjednite i zamislite da ste na smiješnom stolu, gledajući komičare kako izvode svoje nastupe. Smijeh potiče oslobađanje endorfina, hormona sreće, koji može poboljšati vaše raspoloženje. Ljudsko tijelo ima nevjerojatnu sposobnost samoporavka, ali ponekad mu trebamo pomoći jednostavnim trikovima i tehnikama. Od poboljšanja kvalitete sna do smanjenja napetosti u tijelu, ove metode mogu vam pomoći da se nosite sa svakodnevnim izazovima i poboljšate svoje zdravlje. Probajte uključiti ove tehnike u svoju rutinu i primijetite kako vaše tijelo reagira.
Tko zna, možda ćete otkriti nove načine da poboljšate svoje zdravlje i dobrobit, nastavite istraživati i eksperimentirati s različitim metodama kako biste pronašli ono što najbolje funkcionira za vas. Vaše tijelo je vaš najveći saveznik, a uz pravilnu njegu i pažnju možete postići optimalno zdravlje i dobrobit.